Poštovani kolege, početkom godine Europska komisija nas je obavijestila kako ćemo trebati jesti manje mesa, a više kukaca, jer se pri proizvodnji kukaca emitira manje štetnih plinova. Tako bismo valjda kompenzirali nedostatak mesne hrane nakon što je stočarstvo smanjeno u cijeloj Europskoj uniji, a u Hrvatskoj da ne govorim, tamo je taj pad stočarstva još značajno veći, s vrhuncom unatrag 2 mjeseca u kojem je pobijeno 27.000 svinja u sklopu borbe protiv svinjske kuge. Ovo izvješće ipak ima i pozitivnih dijelova, jer osim što veliki naglasak stavlja na bjelančevine biljnog i alternativnog podrijetla, ipak naglašava i prednosti bjelančevina životinjskog porijekla. A u konačnici europski građani će već sljedeće godine na europskim izborima moći odlučiti žele li biti pokusni kunići globalističke agende i dopustiti da ih se hrani kukcima, ili će odlučiti biti slobodni ljudi koji će se hraniti onako kako žele. Hvala vam lijepo.